A jel? Ovi što im je Europski sud dao šamarčinu. Osim onoj trojici koja su imala izdvojeno mišljenje oko kandidiranja predsjednika Republike. Ali dobro. Ne. Naime, bira se 10 sudaca, pa vjerovatno oni koji sebe vide u Ustavnom sudu sad vide veću šansu da budu izabrani nego kad se bude birao manji broj. Prema tome, to je to. Naime, da bi neko bio izabran u Ustavni sud, ako se ne javi, sigurno neće biti izabran. A ako se javi, onda postoji neka vjerojatnost da će biti izabran. Prema tome, ne iznenađuje me broj i mislim da još danas ima roka. Možda se javi neki špican kandidati, kako se to kaže. Imate li špican kandidati? Ne. S obzirom na to da se dosad uvijek sudjelovali u razgovorima sa... Nisam, samo jednom, samo 2018. Ok. Razgovarat ću li sada. Jeste li već počeli razgovore sa HDZ-om o tome ko bi mogli potencijalno biti vaši kandidati da se dogovori to ako nije 10 ili barim 5? Što se tiče razgovora, ono što je javno komunicirano i što se doista je dogodilo su razgovori lijevo-liberalne opozicije oko kriterija, a onda i vjerovatno i oko ljudi koji bi zadovoljavali ti kriterije za izbor, kako se tiče ovih polovice koju bi više preferirali lijeva strana sabornice, tako i oko one polovice koju bi preferirao HDZ sa svojim manjinskim koalicijskim partnerima bez DP-a i MOST-a. Dakle, odmah da skratimo se, te dvije stranke nemamo namjeru razgovarati u ustavnim sucima jer imaju dosta krive poglede na određena temeljna ljudska prava. Jedni više na prava nacionalnih manjina, a drugi više na prava žena, ali to je već opće poznato. Također, uspostavljeni su određeni kontakti, ali na razini susreta na hodniku, a ne na razini formalnog sastanka u neke od saborskih dvorana i sa parlamentarnom većinom, ali kako još nisu stigle sve kandidature, onda nema ni potrebe da još u ovom trenutku razgovaramo o imenima koja bi bila predmet međustranačkog dogovora. To je to. S obzirom na sve ovo što ste rekli, koliko pretpostavljate da će se Ustavni sud odlučiti ovako kako ste formulirali pitanje, teoretski je moguće da još bude jedno do 12. mjeseca se može još jedan javni poziv raspisati, ako se primjerice izabere manji broj sudaca u listopadu ili krajem rujna. Prema tome, ja ću samo reći da ne mogu pretpostaviti koliko će ustavnih sudaca novih biti izabrano temeljem ovog javnog poziva. Možda ćemo nešto biti pametnije kada vidimo konačni popis i listu kandidata. Međutim, postoji vrlo jasan mehanizam, ako ostane upražnjenih mjesta Ustavnog suda, se ponovo raspisuje javni poziv, pa ćemo jednom valjda i doći do 13. Ali ne postoji politička odluka ili politička volja da to bude manji broj od 10, niti da ne bude manji broj od 10. Dakle, otvoreni smo za sve varijante. Osobno ih volio da bude izabrano manje, tako da je teže postići većinu od 7 glasova za bilo koju odluku, jer smo se opekli na ovim zadnjim slučajevima, ali dobro, to je sad stvar za buduće djelovanje. Možete li biti malo konkretniji? Neki jesu, neki nisu. Mislite sva 4 koja su bila? Pa neki će možda proći u HDZ-ovoj kvoti, u našoj neće. Ne,